Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji, pratite emisiju Za kormilom. Danas smo u gostima kod gradonačelnika Velike Gorice, Dražena Barišića. Gospodine Barišić, dobar dan. Dobar dan vama i dobar dan svim gledateljicama i gledateljima. Eto, imate treći mandat. Često spominjete kako je Velika Gorica ugodan grad za život. Kako biste ocijenili razvoj grada u vrijeme vašeg mandata? Pa hvala vam na pitanju. Dakle, treći mandat je velika čast, ali je i velika obaveza. Očekuje se da u trećem mandatu, dakle sad već možemo pokazati i konzumirati mnoge rezultate minuloga rada, ali da možemo biti dakle i prilično odgovorni u onome što se nudi u budućnosti u ovakvom gradu koji je propulzivan grad kao što je naša Velika Gorica. Naša ideja od 2009. godine je bila napraviti Veliku Goricu grad po mjeri naših sugrađana, grad koji će zadovoljiti po interesu i po dobi svakoga onoga koji živi ovdje u Velikoj Gorici ili koji će se doći i doseliti u Veliku Goricu ili onoga koji je prolaznik ili onoga dakle koji želi ostvariti tu neki svoj poslovni interes kao što su brojni investitori kojih prošle godine ima sve više. Temeljili smo, dakle, vođeni tom idejom, temeljili smo svoju politiku i svoje politike vodeći uravnoteženu politiku, dakle, prema svima. I nadam se da smo u ovih 10 godina, 2009. godine, dakle, da smo napravili dobar posao, da imamo dobre rezultate, kvalitetne rezultate, da su naši sugrađani zadovoljni. Oni su to i pokazali, dakle, na proteklih nekoliko izbora i u svakodnevnom kontaktu, dakle, nam to govore. Međutim, oni nas i potiču i dalje. Potiču nas da odgovorno i dalje vodimo svoj grad, da ga razvijamo, kao što sam rekao, kao jedan moderan, mladi, propulzivan grad koji se nalazi na jednoj sjajnoj poziciji koja ima mnoge prednosti, da ih iskoristi, da ih prepozna, da ih iskoristi i da nije začahuren, dakle, samo u svojim granicama, nego da, uvažavajući svoje karakteristike, što sam rekao, i okolinu u kojoj se nalazi, međutim, ali i proevropsko ili svjetsko promišljanje uz kapacitete koje ima, dakle, školovanih mladih ljudi, onih starijih, iskusnijih, ljudi koji žele, dakle, koji žive ovdje ili ne žive, ali će doći, žele plasirati svoj kapital, da stvaramo jedan moderan grad. Mislim da smo na dobrom putu. Kakav je gospodarski razvoj, poduzetnička klima, dakle poticaji? Možete nam evo malo detaljnije. U onoj uravnoteženoj ideji vođenja grada, dakle da vodeći računa o svima, pažljivo smo se primicali prema gospodarskom napretku, odnosno prema akumulaciji kapitala koja stvara novu vrijednost, zapošljava domaće kapacitete i one, dakle, koje su iz okoline koje dolaze u našu Veliku Goricu, zadovoljavajući pri tome, dakle, kvalitetu života u našoj Velikoj Gorici. Nikada nismo ništa radili na štetu naših sugrađana, niti ćemo to raditi. Pažljivo ćemo odabirati ekonomiju, odnosno industrije koje su kompatibilne i povijesti, ali i trenutnom trenutku u kojem živimo ovdje u ovom dijelu Hrvatske ili u našoj Velikoj Gorici, očuvati, dakle, okoliš, međutim, razvijati i iskoristiti kapacitete koje ovdje imamo. Tako da, kada to uzmemo u obzir i uzmemo u obzir poziciju u kojoj se nalazi Velika Gorica kao grad, ali i šire područje, onda mislim da smo svoje kapacitete dobro pretvorili u kapital, odnosno investicije koje su vidljive na području našega grada. Zamjetno je vidjeti, dakle, da se jedan dio industrije ili prateće ekonomije gospodarstva, dakle da se seli iz Zagreba prema dolini, ajmo to tako reći, prema jugu i prema istoku, odnosno prema našoj Velikoj Gorici. I primjetno je, dakle, da neki investitori koji su do jučer bili ili su danas u Zagrebu, dakle da danas i sutra žele biti ovdje kod nas u Velikoj Gorici i njihovo preseljenje, naravno sa novim kapacitetima, sa novim pogonima, novim industrijama koje su moderne industrije, dakle nama stvaraju novu dodanu vrijednost. Mi to pratimo kao društvo i pratimo kao grad, dakle, na bilo kakav način. Njihov prihvat kroz prostorno-plansku dokumentaciju, kroz druge poticaje koje imamo,
I na taj način, dakle, omogućavamo da te investicije budu što brže i što kvalitetnije. Pitali ste za poticaje koje dajemo, dakle, u gospodarstvu. Oni uvijek iznose oko 2,5 milijuna kuna izravno u srednje poduzetništvo, dakle, i manje obrtništvo koje je ovdje na našem području dugotrajno, tradicionalno i vrlo vrijedno i vrlo kvalitetno, i ono nama čini zapravo jedan zdravi dio našega društva koje i daje i nekakvu draž i ljepotu ovom našem turopoljskom kraju, odnosno kroz povijest, dakle, i potvrđuje Veliku Goricu kao nekadašnji sajmišni grad. Razni su programi, dakle, nastojimo kroz sve te programe pratiti kroz našu agenciju, odnosno naša trgovačka društva, potrebe naših sugrađana, izravno komuniciramo, puno ih educiramo, nastojimo, dakle, već i kroz naše srednje škole, odnosno naše veleučilište, napraviti sinergiju obrazovanja, edukacije i samoga zapošljavanja, da tu, dakle, te cikluse zatvorimo, da tim osobama omogućimo i našem društvu, odnosno i samim investitorima, da ne trebaju tražiti nigdje svoje djelatnike, nego da ih možemo mi ovdje zajednički, rekao sam, sa ovim sinergijskim učinkom, da ih možemo zajedno izgrađivati, i onda time zapravo dobijemo i zadovoljstvo. Tako možemo bilježiti, dakle, da ovih zadnjih nekoliko godina imamo jako velike investicije. Evo sada za nekoliko mjeseci nas očekuje dolazak Hrvatske pošte i središnjeg distributivnog sortirnog centra za Republiku Hrvatsku, koji će u prvoj fazi imati oko 1200 zaposlenika, a u sljedećoj fazi možda još toliko, koja će biti vrlo skora. Dolazak Atlantic Trade-a, dakle, jedne velike grupacije, čini mi se trenutno možda i najuspješnije privatne tvrtke u Hrvatskoj, koja je također ovdje napravila svoj središnji distributivni centar. Međutim, i najava i nekih proizvodnih investicija koje će imati, dakle, proizvodni karakter, uz naravno već ovaj prateći logistički koji je ovdje prepoznat, tako da ćemo napraviti u toj ravnoteži vrlo jednu stimulativnu sredinu. Koliko Velika Gorica ulaže u obrazovanje, obnovu i izgradnju vrtića? Je li Velika Gorica mjesto u kojem mladi žele živjeti? Pa mislim da je prepoznato već, dakle, u Hrvatskoj da smo grad koji najviše iz svog proračuna izdvaja za odgoj i obrazovanje. Dakle, to čini 40% našeg proračuna, a proračun je preko 400 milijuna kuna. Dakle, to su ogromna sredstva koja nikada nisu utrošena, nego su pametno uložena. Zato mi danas jesmo u situaciji da možemo zadržati mlade obitelji, da imamo zadovoljstvo onih starijih, dakle, koji generacijama imaju mlađe koji pohađaju naše vrtiće, odnosno osnovne škole, srednje škole i fakultete, odnosno visoko veleučilište koje imamo u Velikoj Gorici. Ja ću samo kratko reći, dakle, nema djece koja nisu upisana u vrtiće, svi vrtići su obnovljeni, mi gradimo svakih nekoliko godina novi vrtić. Sve područne škole, dakle, ima više područnih škola i matične škole su obnovljene ili se obnavljaju. Ove godine uz pomoć fondova, dakle, ćemo uložiti preko 30 milijuna kuna u obnavljanje samo dvije škole. Radimo na projektima obnove i drugih škola. Srednje škole nisu u vlasništvu, niti smo mi titulari, nego je to Zagrebačka županija. Međutim, Zagrebačka županija zajedno s nama, dakle, ulaže u obnovu srednjih škola. To su tri škole, dakle, na jednom mjestu ovdje u Velikoj Gorici. Razmišljamo o tome kuda sa zrakoplovnom školom i kako zajedno sa županijom napraviti najbolje rješenje. I sa našim veleučilištem, dakle, razvijamo projekt našeg veleučilišta koje jednog dana će dobiti još neke nove studije, a vjerujemo jednoga dana i napraviti aglomeraciju svih tih veleučilišta i visokih škola na području grada Zagreba, odnosno Zagrebačke županije, u jedno sveučilište. Ali vratit ću se samo kratko na vrtiće. Izuzetno smo ponosni, dakle, na kvalitetu rada naših vrtića koji otprilike imaju negdje oko 2500 djece kojih prati, s kojima radi skoro 450 djelatnika, dakle, u tim našim vrtićima, i kvalitetu rada. Dakle, u tim vrtićima, kroz trećeg odgajatelja, dakle, kroz didaktički pristup, kroz kvalitetu, rekao sam, samoga prostora i zadovoljstvo te djece, koja u konačnici, evo sada nam sa takvim pristupom, nam pokazuju, dakle, zadnjih godina i kvalitetne rezultate, koji se onda, dakle, mogu prepoznati kroz da li natjecanje ili kvalitetu života u osnovnoj školi, srednjoj školi, pa bili da su oni kroz nekakva natjecanja koja su natjecanja znanja ili sposobnosti ili sport na kraju krajeva, koji nam, eto, sada pokazuje jako velike, lijepe i nacionalno prepoznate rezultate. Koji su projekti u tijeku i možda o budućim projektima u Velikoj Gorici? Da, mi još uvijek
Kada govorimo o ovom urbanom dijelu našeg grada, odnosno naše Velike Gorice, dakle još uvijek smo u jednoj tranziciji zagrebačkog predgrađa i manjega tranzitnog grada i od njega stvaramo samostalni grad, našu Veliku Goricu, koja mora imati svoju autonomiju u što više oblika. Tu je dakle i promet. Dakle, mi sada, kao što možete vidjeti u Velikoj Gorici, da se godinama mijenja filozofija života, odnosno način života u Velikoj Gorici, da se smiruje promet, da se promet razmješta, odnosno da se već poprilično, pogotovo posebice ovaj tranzitni promet, da se razmjestio iz samoga centra grada, da stvaramo nekako mirniji grad, pješački, biciklistički grad, grad, udobniji grad. I dosta imamo, dakle, investicija vezanih uz promjene prometnih koridora, stvaranje kružnih tokova, dakle omogućavanja da se komunicira iz svakoga dijela grada u svaki. Pokušavamo nekako napraviti grad na 10 minuta, dakle da iz svakoga dijela, govorimo o urbanom dijelu grada, možete bilo kojim prijevoznim sredstvom ili pješice doći do svoje točke interesa za 10 minuta. Da li da je to tržnica, da li da je javni prijevoz, dakle da je kino, kazalište, glazbena škola, škola, vrtić, sport, bazen, rukomet, nogomet ili bilo što drugo, ali sve da je dostupno u 10 minuta, za to treba omogućiti i treba ulagati, dakle, u promet. U tom dijelu našega grada, dakle, imamo i rekonstrukciju ili izgradnju nekih novih objekata. Primjerice, završili smo unutarnje bazene, dakle, sada krećemo na uređenje vanjskih bazena, okolnog područja koje će biti sportsko-rekreativnih sadržaja, dakle boravišnih za treću dob, to su parkovi. Naravno, spomenuli smo dakle već vrtiće i njihovu okolinu i kroz sve to, obzirom da je grad 70. i 80. godina bio nabujao izgradnjom više stambenih zgrada koje su sada, dakle, protekom vremena sve su ostarile, onda energetskom obnovom. Dakle, ono što je Velika Gorica, mislim da tu prednjači u Republici Hrvatskoj, da smo uspjeli energetski obnoviti više od pola stambenog fonda, a za drugu polovicu, dakle, već imamo gotove projekte i oni su prijavljeni, očekujemo samo odobravanje sredstava i mi očekujemo da ćemo kroz nekoliko godina u potpunosti obnoviti naš više stambeni fond, govorimo preko 6.500 stanova koje se nalaze u Velikoj Gorici, da bi, dakle, naše zgrade, simbolično ću reći, drugačije izgledale, naše ulice bi trebale biti obnovljene oko njih i kvaliteta života, dakle, naših sugrađana koji su u tom dijelu tih stambenih jedinica će biti sasvim sigurno, dakle, bolja i kvalitetnija, troškovi će biti manji, tržišno će oni biti vrijedniji i sama Velika Gorica će drugačije izgledati. Ono što je interesantno za okolno područje, to je, dakle, izvan samoga grada, da u istom tom kontekstu, uz naravno ove investicije koje sam neke sam samo spomenuo, koje lociramo u poduzetničke zone, da moramo povezivati naša okolna naselja, to su naša sela, koja su manja ili veća, ali demografski koja ne opadaju, to je jako bitno, dakle, koja možda manje stagniraju, više napreduju, da njima onda omogućimo kvalitetu života. Prije svega, dakle, kroz infrastrukturu, to je veliki projekat koji započinjemo ove godine, to je izgradnja i povezivanje kanalizacijskih mreža sa centraliziranjem na centralni uređaj koji će biti u potpunosti rekonstruiran i obnovljen, uređaj otpadnih voda, vrijednost investicije oko 700 milijuna kuna, do povećanje, pojačanje, dakle, javnog prijevoza, o čemu sada vodimo računa, i do kvalitete novih tehnologija, primjerice širokopojasnog interneta koji će ući u sva naselja, zamjene javne rasvjete, dakle, koja je vrlo bitna, i naravno omogućavanje društvenog života u tim mjestima koja su jednim dijelom dislocirana od središnjih dijela našeg grada, dakle ovog urbanog dijela grada Velike Gorice, gdje se onda mogu konzumirati sadržaje koji su potrebni svakoj dobi, dakle svakom po interesu u tim mjestima. Da im omogućimo, dakle, da se bave i sportom i rekreacijom, da imaju i duhovnu obnovu, odnosno da mogu se kretati u jednom prostoru koji će njima biti udoban, a za ono što, dakle, nemaju, da vrlo brzo mogu doći do samoga centra grada, odnosno do Velike Gorice, kao što i mi možemo doći do grada Zagreba. Eto, to je ta nekakva sinergija gdje se može onda cijela ta filozofija našega grada u smislu investicija i smjera u kojem se krećemo se može sažeti.
Detaljno ste objasnili zapravo tu cijelu infrastrukturu i prometnu povezanost. Međutim, ja ću vas malo pitati onaj drugi dio. Dakle, u kojoj fazi izgradnja spomen doma u Velikoj Buni? Eto, kako je to sad, znamo da je krenulo, kako to sad eto, teče, kako bi se reklo, je li tako? Hvala na pitanju. Dakle, teče predviđenom dinamikom. Spomen dom u Velikoj Buni je jedan od ciljeva koje smo si postavili, u nizu ciljeva, dakle, čuvanja sjećanja i pijeteta koje imamo prema Domovinskom ratu i on će dakle, u predviđenom roku na proljeće će biti gotov, onda ćemo ga opremati, mi ćemo ga za dan brigade, 153. brigade za dan branitelja, dakle krajem ljeta, početkom jeseni, mi ćemo ga onda svečano i otvoriti. To će biti jedan svojevrsni, pa možda čak i uz Vukovarski, možda i najveći kompleks i najdetaljniji i najkvalitetniji kompleks Domovinskog rata u Republici Hrvatskoj. On će nam poslužiti za sve ono što, koji će imati zatvoreni i otvoreni prostor, za sve ono što smo zapravo sada improvizirali na samom prostoru i lokaciji, koje nisu bile izravno, ali posredno jesu i u nekim momentalno jesu bili pod ratnim djelovanjima, ali mi kao grad, odnosno kao jedan tampon između Banijskog ratišta i samoga grada Zagreba i kroz povijest, ali i u ovom Domovinskom ratu sasvim sigurno smo dakle dali određene i vrlo vrijedne, pa čak i ljudske naravno živote u obrani naše domovine. To želimo sačuvati. Isto to radimo, ali to je dakle proces koji traje i koji će biti ove godine u jednoj svojoj vrlo vidljivoj fazi, to je izgradnja nove mrtvačnice i preseljenjem novog gradskog groblja koje je do nekad bilo i još uvijek je zapravo ovdje u gradu. Međutim, kako se premještajem gradskih groblja se vidi kako se Velika Gorica razvijala, jer to je sada već četvrto groblje u zadnji stoji 120, možda 150 godina, kako se ono selilo iz centra središta grada na rub grada, pa sada se to preselilo dakle u Kušanec i onda je naravno prateći objekti kao što je oproštena građevina koja će biti sada u jednoj velikoj i vidljivoj fazi. Mi ćemo uz to, naravno, uz obnove cesta, ove godine ćemo obnoviti Kučki most, to je most u Kućama koji je vrlo problematičan i koji je star preko 50 godina, drveni je. Napravit ćemo jedan novi betonski most u suradnji sa Hrvatskim vodama i omogućiti dakle, komunikaciju tog donjeg Turopolja, odnosno južnog dijela, istočnog dijela našega grada između naselja Kuća i Turopolja. Probit ćemo nekoliko cesta kako bi izmjestili tranzitni promet i teretni promet u naselju Mraclin. To je isto jedan ovako povijesni događaj u vrijednosti od 10 milijuna kuna i jedne ceste koja će zaobići naselje Mraclin tako da ono dobije svoju kvalitetu života. Uložit ćemo dosta novaca u poduzetničke zone, otvorit ćemo nove, da to tako kažem, površine i nove kazete u kojima već imamo konkretne investitore koji će doći i koji će se tamo dakle, stacionirati i uložiti znatna sredstva pa samim tim onda i nama omogućiti dakle, i zapošljavanje. Ovdje u gradu spomenuo sam dakle, neke projekte, međutim mi nastavljamo sa izgradnjom vrtića, što u izravno sa izravnim financiranjem, što u posrednom, indirektnom sa drugim suinvestitorima gdje im dajemo veliku pozornost. Razmišljamo o tome, dakle, nudimo veliki projekt nacionalnog stadiona i kampa i to ne sad samo za nogomet, nego to ćemo proširiti, to može biti dosta ovako i zanimljivo i ekskluzivno i za druge sportove. I želje nam je napraviti jedno olimpijsko selo koje neće biti samo nacionalno prepoznato kroz nogomet, nego i kroz još neke vrlo uspješne i najuspješnije hrvatske i svjetske sportove na svjetskoj pozornici, s čime bi Velika Gorica pokazala dakle, da ima sve te kapacitete, odnosno dokazala da je i grad sporta. Ovdje u središtu našega grada, mi to zovemo Stara općina, to je jedan objekat pored muzeja Turopolje, krećemo u intenzivniju razgradnju, ajmo to tako reći, samoga centra i stvaranje šetnice, jer želimo s razmještanjem prometa i sa onim što sam rekao, dakle želimo probuditi grad u svom identitetu ovdje u samom centru. Izgradit ćemo jednu lijepu zgradu za otprilike 15 milijuna kuna koja će biti reprezentativnog kulturnog i općeg društvenog sadržaja. I time želimo zapravo potaknuti investicije ovdje u gradu. Otvara nam se, dakle, čini mi se, to je već sedmi hotel ovdje u samom središtu našega grada koji će biti visokog standarda. Nudit ćemo još kroz turističku zajednicu ili kroz naše druge upravne odjele, dakle, nudit ćemo neke nove sadržaje koji će biti i ovdje u samom centru, ali i u okolici našega grada. Može se prepoznati kroz OPG, odnosno kroz turizam, cikloturizam posebice.
I tako da mislim da tu, gledajući sve ukupno, da pametno ćemo utrošiti sva sredstva koja smo, za koje smo se i zadužili, dakle s kojima smo ostvarili da naš proračun bude ovako potentan. Iskoristit ćemo situaciju jeftinog kapitala, kao što još uvijek je, i sasvim sigurno ćemo multiplicirati ta sredstva u svom proračunu i onda ćemo imati ovakve rezultate kakve su, kakve bi, dozvoljavam si reći u vašem prvom pitanju, jesmo li zadovoljni sa rezultatima koji su iza nas. Ali kao što sam rekao, to je velika obaveza za nas i nastojimo da i u vremenu koji je pred nama, dakle da to zadovoljstvo kao što i financije i materijalno multipliciramo kroz zadovoljstvo i naših sugrađana. Ja ću se samo malo osvrnuti na sport. Nedavno je otvorena prva sportska ambulanta u Velikoj Gorici i tom prilikom ravnatelj dakle ambulante, odnosno poliklinike, Tomislav Mađar, imao je riječi hvale za Veliku Goricu kao sportskog grada, a tu su i velika ulaganja. Tome u prilog ide činjenica da je grad u posljednjih nekoliko godina izdvojio 100 milijuna kuna za unapređenje i razvoj sporta na svom području. Vi me slobodno ispravite ako pogriješite sa brojkama, 40 milijuna kuna za bazen, 15 milijuna za školsku dvoranu, uređeno je nekoliko terena s umjetnom travom, a planira se i stadion te kamp. Izdvojena su sredstva za postavljanje novih tribina. Da. Sportski grad, u punom smislu te riječi. Pa ja ću samo kratko reći da u Hrvatskoj samo Zagreb i Velika Gorica u najaktivnijim i najmasovnijim i najuspješnijim sportovima imaju svoje prvoligaše. Dakle, u jednom društvu jedne rijeke Splita, Osijeka, Varaždina, Dubrovnika, Karlovca, Slavonskog Broda, da je Velika Gorica odmah iza Zagreba, da to uglavnom ima sa svojim vlastitim kapacitetima, uglavnom kažem, međutim, postali smo, kao što sam rekao, i evropski i svjetski prepoznati kao što je naš nogometni klub sa svojim igračkim kadrom. To pokazuje dakle da smo vodili dobru politiku i da i ta sportska dvorana koja je otvorena, gradska sportska dvorana, dakle prije nekoliko godina, da je stvorila novi način promišljanja sporta, pa onda samim tim života, dakle onda samim tim i rezultata. Da će i taj bazen pokazati dakle da ćemo i u plivačkim sportovima vrlo brzo početi parirati velikim drugim gradovima koji već imaju tradiciju plivanja. Ovo je rasadnik mladih, zdravih, sposobnih ljudi za bilo što. Dakle, ovdje u tom zadovoljstvu će se vrlo brzo, će biti stimulativno za svakoga, što je najpoštenije. Dakle, ne generirati, odnosno ne usmjeravati razvoj grada i limitirati neke druge ambicije nekih ljudi koji, ili svih ljudi koji žive ovdje, nego im omogućiti da se svako nađe u nečemu. I to će pokazati rezultate. Vidjet ćete, to će se vrlo brzo se i pokazuje se zapravo i kroz platežnu moć. Jer sa takvim zdravim pristupom, zdravim načinom života, sa dobrim kvalitetnim školama, vrtićima, pa onda osnovnim srednjim školama, pa fakultetom, blizinom grada Zagreba, dakle stvara se jedno školovano društvo koje onda dakle puno lakše je zapošljivo i sa puno većim prihodima koji se onda opet ponovno vraćaju u našu Veliku Goricu. Ono što možda će zvučati, ali mislim da trebamo na tome inzistirati, mi u principu stvaramo građansku Veliku Goricu. Dakle, ona koja je bila Gorica, Velika Gorica predgrađa, odnosno sajmišnog grada, pa je bila predgrađa, pa je bila poljoprivredna, pa je bila jednim dijelom prerađivačka. Dakle, ona je sad postala sjedište i središte te nekakve građanske, novograđanske, ajmo to tako reći, Hrvatske. I ovdje u Velikoj Gorici imamo puno primjera da nam se jako veliki broj novih sugrađana dakle, doseljava, primjerice iz susjednog Zagreba ili drugih dijelova Republike Hrvatske, ili ako dolaze u Zagreb, onda radije budu, odnosno žele se smjestiti u Velikoj Gorici nego u Zagrebu, i da vi trenutno u Velikoj Gorici ne možete kupiti stan. Dakle, da svi stanovi, dakle sve investicije, sve stambene zgrade koje se počnu raditi, da se već još ne izađu iz zemlje, da su svi stanovi prodani. Dakle, to pokazuje dobre rezultate, dobar smjer, i to pokazuje dakle, da ne treba stati, da u tom smjeru treba još dublje, još jače, još kvalitetnije, naprednije treba djelovati. Ja ću se samo vratiti malo na divlje deponije i onaj ekološki, kako bismo rekli, komunalni dio. Dakle, kako Velika Gorica, kakva je situacija, kako se Velika Gorica bori sa tim?
galopirajućim razvojem, kao što sam rekao, dakle i ovim i industrijskim i postindustrijskim i bilo kojim drugim, naravno da se onda stvaraju se i neke moguće rizici opasnosti od neke deformacije. U ovom slučaju je dakle i otpad. To treba pratiti jedno sa drugim. I kvalitetom života, boljim standardom, sve više dakle ima otpada, poštujući i politiku koja je na razini svijeta, odnosno Europske unije, dakle da radimo društvo koje obnavlja, odnosno koje se brine i sortira i primarno sortira dakle otpad. Mi to pratimo apsolutno, dakle vrlo, vrlo kvalitetno i mogu reći da naša tvrtka VG Čistoća, kao što su i ostale komunalne tvrtke, svi su vrlo stabilne, odnosno razvojne, i zajedno sa Fondom za zaštitu okoliša, energetsku učinkovitost, dakle imamo vrlo stimulativne projekte, kao što je recimo sada jedan projekat koji je sada u tijeku, dakle da ćemo opskrbiti sa 22.500 spremnika naša domaćinstva, gdje ćemo omogućiti dakle da se na licu mjesta može selektirati otpad u različite vrste kako bi se onda on kasnije izbrinuo. Mi imamo i u Hrvatskoj, čini mi se, vrlo vjerojatno, ali moguće, dakle najuređenije odlagalište otpada koje ima dakle svoje projekcije do kada će trajati. Na samom odlagalištu imamo vrlo razvijene tehnologije. Imamo i u projektu nove tehnologije koje ćemo upotrijebiti, tako da ćemo mi sa zaštitom okolišta i sa zbrinjavanjem otpada sigurno biti u trendu. I mi ćemo, što se tiče hrvatskih statističkih podataka, mi ćemo se iznad onog prosjeka koji je hrvatski prosjek, dakle mi ćemo se vrlo brzo podići i držati tu razinu, odnosno biti prihvatljivi. Očuvat ćemo naš okoliš, jer mi znamo da okoliš je najveća prijetnja, odnosno ova takozvana užurbana urbanizacija našega kraja i grada bi mogla narušiti kvalitetu i ravnotežu ekologije. I tu dakle vodimo cijelo vrijeme, dakle vodimo kroz prostorne planove, ali i kroz pažnju prema tim resursima, tim poljima, šumama, rijekama koje nas okružuju, dakle vodimo projektima, vodimo tu ravnotežu, vodit ćemo račune i sigurno se ona neće narušiti. Mi ćemo se koncentrirati na, kada govorimo o industriji, odnosno o izgradnji i stambenoj izgradnji, koncentrirat ćemo se na ona područja koja to mogu podnijeti. Ova druga područja ćemo čuvati. Nažalost, nemamo više vremena. Gospodine Barišić, hvala vam na ovom informativnom i ugodnom razgovoru. Hvala i vama. Želim svako dobro vama i vašim gledateljima. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Ostanite uz program Mreže TV. Vidimo se i sljedeći put.